Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Govori vam Stjepan Lice. Mir vam i dobro. Voditeljica informativne televizijske emisije, izvješćujući o jednom događaju u Šibeniku, rekla je da je on priređen uz unesco -ovu katedralu. Uz unesco -ovu katedralu? Šibenska katedrala, katedrala Svetog Jakova u Šibeniku, izgrađena je tijekom 15. i 16. stoljeća. Najznačajnije je graditeljsko ostvarenje na tlu Hrvatske toga doba. Zbog svojih osobitih vrijednosti, katedrala je 2000. godine uvrštena u UNESCO popis svjetskog kulturnog nasljeđa. No je li time prestala biti katedrala Svetog Jakova? Je li time postala unesco katedrala? Što znači biti uvršten u unesco popis svjetskog kulturnog nasljeđa? Znači li biti lišen svoje povijesti, svoje izvorne i bitne svrhe? svodili se time baštinjeno na zajednički nazivnik sa svakovrstnim kulturnim nasljeđem, čak moguće na bezličnost, na nešto zaustavljeno u svom trajanju, odijeljeno od svog značenja. Izgraditi katedralu čin je duboke vjere, snažno proživljene udivljenosti i zahvalnosti. Graditelji katedrale, oni koji su odlučili graditi ju, oni koji su ju osmislili, gradili, oslikali, izradili sve unutarnje i vanjske umjetnine gradeći katedralu izgrađivali su i sebe i svoju vjeru svima onima koji su u njoj tijekom stoljeća pribivali bogoslužju živjeli svoj odnos s bogom i ljudima živjeli vjerničko evanđelsko zajedništvo koje povezuje naraštaje darovali su sveto mjesto mjesto osobnog i povijesnog posvećenja katedralom se božja povijest na prepoznatljiv način usidruje među ljude. Katedrala je svojim kamenom svjedoči Božju prisutnost, potiče vjernike da žive i rastu u njegovoj prisutnosti. Sve to, dakako, biva važnije i životnije od kamena, ali kamen trajno ostaje u toj svetoj službi. Šibenska katedrala, baš kao i svaka katedrala, jednako kao i svaka najjednostavnija i najskromnija crkvica, svojim trajanjem sabire i molitvenu raspjevanost i tihe dušom izrečene molitve, klanja se i pred Božijom i pred ljudskom ljubavlju, svojom postojanom blizinom, sve stariji kameno življuje i obogaćuje djetinjom usmjerenošću k ocu svih ljudi, ocu ljubavi. Svatko od nas osobno staje pred Boga. Tu osobnost, tu određenost nije moguće svesti na bezličnost. U ostalom, u bezličnosti nije mogu susretni s čovjekom ni s Bogom. U bezličnosti čovjek ne samo da promaši drugoga, nego promaši i sebe samoga, svoj život, svoj smisao. Vrijedno je živjeti svoje ime, druge susretati u njihovu imenu. Vrijedno je u povijesti prepoznavati osobe, ne bezlične mase, jer osobe su je oblikovale, osobe su je sačuvale i u ruke drugih osoba predale kada ulazite u Šibensku katedralu Svetog Jakova, kada ulazite u bilo koju katedralu ili crkvicu ili u koje drugo sveto mjesto, uključujući i čiji skromni obiteljski dom, uđite s poštovanjem, jer postajete dionici neizrecivog susreta. Uđete li bez poštovanja, nikada nećete saznati kakvog ste čuda bili u prilici postati dionici i prenositelji uđete li s poštovanjem, uključit ćete se u svetu povijest i jednako takvu vječnost.